Dobro večer, poštovani slušaoci. Dobrodošli u još jedno druženje, putovanje u svet knjiga. Nadam se da i vi kao i ja s nestrpljenjem očekujete dolazak leta, odmor i malo konačno relaksacije nakon svih ovih prethodnih mukotrpnih meseci koje smo proveli manje više u karantinu i pod maskama. A evo da će Bog da nam dođu neki bolji dani. Večeras ću vam čitati delove iz jedne meni jako drage knjige koje je napisao Pierre-Marie Delfoy, ako ja dobro čitam sa francuskog, a knjiga se zove Bog u srcu grada. Nadam se da će vam učiniti ugodno veče reči koje budemo zajedno slušali. Pročitajmo nešto o radosti. Radost nam je darovana da je živimo i da je svjedočimo. Moramo se dakle potruditi da je primimo i dopustiti joj da zrači. Bog je radost, pred tvojim licem punina radosti, s tvoje desne vječna slast. Budući da smo sinovi Božiji, mi smo dakle sinovi radosti. U njemu je radost našega srca, u njegovom svetom imenu naša vjera. Tako je svatko od nas začet iz njegova veselja i obećan njegovoj radosti. Ono što je temelj naše radosti ponajprije je nježnost očeva koji ne želi smrt grešnika, nego da se on obrati i živi. I poziva čitav svijet da slavi i raduje se zbog malih znakova našeg povratka k njemu. Raduj se dakle pri pomisli na tu prisutnost punu ljubavi i praštanja koja te potiče da joj pjevaš. Ti postade moja pomoć, kličem u sjeni krila tvojih. Ono što potiče našu radost je zatim prisutnost Krista, koji ostaje s nama sve do kraja svijeta. I ne vidjevši ga, ljubimo ga. I ne videći ga, vjerujemo i kličemo od neizrecive radosti, pune slave, sigurni da ćemo po njemu postići spasenje naših duša. Onaj koji nam je došao navijestiti radosnu vijest, otkrio nam je svoju ljubav, da bi njegova radost bila u nama i da naša radost bude savršena, te da tako u sebi imamo puninu njegove radosti. Ostani u toj radosti Krista koji hoda uz tebe na tvojim putevima i donesi tu radost koju ti nitko ne može oduzeti. Kako imaš pravo ljubiti ga? Ono što konačno potvrđuje našu radost jest milost Duha Svetoga koji je sam radosno klicanje u srcu Presvetoga Trojstva. On je nosilac radosti, zračenje radosti, on jest radost, istinska radost. Jer postoji radost Duha Svetoga, sposobna da nas razveseli sve do opijenosti. Darova nam je Duh koji nas obasipa svim svojim dobrima, među kojima je prvo, poslije ljubavi, radost. Ne žalosti dakle Duha Svetog u sebi, predavajući se žalosti svijeta. Kao sin očev, prijatelj Kristov i nosilac duha, živi dakle od Božje radosti. Bratski život, koji zajednicu sabranu u Božje ime čini živim znakom njegove prisutnosti, postaje izvorom i žarištem radosti. Vidite kako je dobro, kako je milo živjeti zajedno kao braća. Ljubav donosi radost, međusobno povjerenje smiruje, zajednički život veseli.
Takvo je značenje trojstvene prisutnosti kakvo Bog i ljudi od nas očekuju i kako je pisano. Radujte se u Gospodinu uvijek. Ponavljam, radujte se. Blagost vaša neka je znana svim ljudima. Gospodin je blizu. Ne budite zabrinuti ni za što. Živeći u ljubavi potakni u sebi i u svakom od svoje braće procvat radosti. Po zračenju zajedničke radosti postani znakom prisutnosti Boga koji te želi obnoviti po svojoj ljubavi i koji će plesati za tebe, kličući od radosti kao u dane slavlja. Ništa tako ne rastužuje kao nesloga, sumnjičavost, gunđanje i ljubomora. Naprotiv, praštanje, pomaganje, suosjećanje, poniznost, izvori su radosti. Da bismo živjeli u radosti, živimo dakle u jedinstvu, usavršavajući našu radost skladom naših osjećaja. Molimo svakog dana, za svakog brata zajednice, milost radosti. Ištite i primit ćete i vaša će radost biti potpuna.
nemojte zaboraviti da je radost i kći žrtve. Prava radost rađa se iz napora, kušnje, patnje, kao što je radost Uskrsa provrela iz križa. Smatrajte dakle najvećom radošću, braćo moja, ako ste izvrgnuti svim mogućim kušnjama. U poteškoćama, protivštinama, uvredama, progonstvima, radujte se, jer velika je vaša nagrada u nebesima. Nema duboke radosti bez askeze i bez aktivnog sudioništva u Isusovu križu. Radujte se u onoj meri u kojoj sudjelujete u Kristovim patnjama, da biste u trenutku objave njegove slave i vi bili u veselju i radosti. Post, djevičanstvo, bdjenja, praštanje, uvreda, stavovi su srca, duha i tijela koji raduju dušu. Za čovjeka pravedna srca, oni su radost. Iako Božja kazna nije u početku razlog za radost, askeza na kraju uvijek završava u vedroj smirenosti. Večer donosi suze, a jutro klicanje. Okrenuo si moj plač u igranje, skinuo kostrijec mene i opasao me radošću. Prepusti se askezi i upoznaćeš savršenu radost. Podmetni svoja ramena pod breme discipline. Ne budi nestrpljiv pod njezinom stegom, jer na kraju ćeš u njoj naći spokoj i ona će za tebe pretvoriti u radost. Budeš li jednog dana i ti mogao reći da više ne tražiš samog sebe, vodit ćeš najsretniji život što se može zamisliti. Jer sav će tvoj život biti usmjeren prema nadi prave sreće. Kao što je rečeno, iščekivanje pravednih je samo radost. Završna perspektiva blaženstva koja će nam biti darovano mora svakodnevno osvjetljavati naš život i podržavati našu borbu. Dobro je često si ponavljati, zajedno sa Svetim Pavlom, da patnje ovoga vremena nisu ništa u usporedbi sa slavom koja će se objaviti u nama, i da male nevolje ovoga trenutka pripravljaju iznad svake mere puninu vječne slave. Sav naš život je hod prema vječnoj sreći. Jednom ćemo svi stići na Sion, vičući od radosti. Vječno blaženstvo će preobraziti naša lica, obasjana veseljem i radošću. Kako da naš monaški život, koji je sav upravljen prema sigurnosti toga susreta s Bogom i koji želi anticipirati taj dan, ne pjeva na svom svagdašnjem putu poput psalmista koji se uspinje u Jeruzalem? Obradovah se kada mi rekoše, hajdemo u dom gospodnji. Živimo dakle po Božijem obećanju. Veselite se i dovijeka kličite zbog onoga što ja stvaram. Jer evo, od Jeruzalema stvaram klicanje, od naroda njegovu radost. I klicat ću nad Jeruzalemom, radovat se nad svojim narodom. Ohrabri se, Jeruzaleme, utješit će te onaj koji ti dade ime. Obazri se na istok, Jeruzaleme, vidi radost što ti dolazi od Boga. Život i tebe nos.
će svaku sa puta Tvoga premjestiti. Nemoj se valovati, neće te prekriti. Suzu će svaku tvoj bol s lica obrisati. Ako nosio cijeli taj svijet svome planu, daj mu svoj život i tebe nosit će on. Znaj da nosi on cijeli taj svijet na svome planu, daj mu svoj život i tebe nosit će on. Nastavimo da slušamo reči o ljubavi. Ljubi. Cijelim svojim bićem prihvati ljubav koju ti Bog prvi daje. Zauvijek ostani usidren u toj sigurnosti koja je jedina sposobna podariti smisao, snagu i radost tvome životu. Njegova ljubav za tebe neće proći. Njegov savez mira s tobom neće biti prekinut. Bog ne žali zbog svojih darova i svoga poziva. Urezao je tvoje ime u dlanove svojih ruku. Neka tvoja duša danonoćno bude ispunjena Gospodinovom prisutnošću koja je puna ljubavi i živjećeš. Jaku radosti zbog te božanske prisutnosti u tebi i zbog snage te ljubavi nećeš oslabiti. Budeš li vjerno kao Marija u srcu čuvao sjećanje na tu ljubav, Bog će te malo pomalo zahvaćati, izgrađivati, ujedinjavati. Neprekidno prihvaćanje njegove ljubavi tvoj je prvi zadatak, budući da si mu posvećen. Jak u toj milosti i ti ljubi Gospodina koji te je stvorio na svoju sliku, sebi nalik. Ljubi ga svim srcem, svom dušom, svom snagom i svim duhom svojim. Jednom riječju, cijelom svojom osobom i čitavim svojim životom. U toj potpunoj, nepodijeljenoj ljubavi sve je tvoje monaško zvanje. Znajući naime da je on ljubio tebe darom svog života, za uzvrat ga možeš ljubiti jedino darom sveg tvog života. Toliko te ljubio dajući ti svog jedinog sina, da i ti slobodno izabereš odgovoriti mu darom svog jedinog života. Taj prinos cijelog tvog bića, ljubavi iz ljubavi, poziva te da prihvatiš sve izgubiti kako bi zadobio Krista. Na taj način naučit ćeš da je sve ništa i ništa sve. Jer ako sve tebi pripada, ti si Kristov, a Krist je Božji. Tako ćeš biti monah ili monahinja, imajući oči jedino za Boga, želju jedino za Bogom samim, sve primjenjujući na Boga i želeći služiti jedino Bogu. U miru s Bogom postaćeš uzrokom mira drugima. Ako je sav tvoj život slobodno i radosno prihvaćanje njegove ljubavi, te marljivo i strpljivo traženje njegova lica,
sam sa samim, bit ćeš pred njim kao pravi sin i u tvom će srcu duh njegova jedinog sina vikati: Aba, oče. Sad kad si upoznao Boga, ili bolje reći sad kad je on tebe upoznao, ljubiš li ga, čuvaj njegovu riječ i otac će te ljubiti i presveto trojstvo će doći k tebi i kod tebe se nastaniti. Moći ćeš tada reći da ne živiš više ti, nego da Bog živi u tebi i bit ćeš živo svetohranište njegove prisutnosti. Istinski posvećen, jer ovaj hram je svet, a taj hram si ti. Sve što će ti u tvom monaškom životu valjati činiti, služit će da te odvede k tom cilju. Bog, koji je proždirući oganj, hoće te svega spaliti u svojoj ljubavi. Neka ove riječi koje ti danas Gospodin govori ostanu u tvom srcu. Čini to i živjet ćeš. Ljubi svoju braću. Slijedi put ljubavi po uzoru na Krista. Ne možeš naime tvrditi da ljubiš Boga koga ne vidiš ako ne ljubiš brata ili sestru kraj sebe. Budući da je ljubav punina zakona, zahtjevnost bratske ljubavi od sada je sažetak svega tvojega monaškog života, jednako kao što je sažetak zakona i proroka. U svakom trenutku preispituj se koliko ljubiš, jer će ti se suditi po ljubavi. Budući da ćemo u nebo jedino, vječno, potpuno ljubiti i budući da monah želi predusresti kraljevstvo, budući da je Bog ljubav, kao što nam je to Isus dokazao, i budući da monah teži nasljedovati Krista, budući da je prva zapovjed ljubiti i budući da je monah poslušan Bogu vršeći njegovu volju, ljubi bez prestanka, nepodijeljeno i bez mrmljanja. Neka Gospodin učini da rasteš i obiluješ u ljubavi prema svima. Jednom zanavijek dano ti je sljedeće kratko pravilo: ljubi i čini što hoćeš. Šutiš li, šuti iz ljubavi. Govoriš li, govori iz ljubavi. Ispravljaš li, ispravljaj iz ljubavi. Imaj u dnu srca korijen ljubavi. Iz toga korijena može izaći samo dobro. Stvoren sam.
Riječ monah ne označuje samo osobu koja je posvetila cijelu svoju osobu i sav svoj život Bogu u samoći, šutnji, molitvi i služenju. Šire, riječ monah označuje osobu koja u svemu traži samo i jedino Boga. Uvijek i posvuda samo njega koji je u svemu, u svakom biću, u svakom prostoru i vremenu. Na to je pozvan i svaki kršćanin koji do kraja želi živjeti svoje krštenje. Svrha tvoga života jeste da ljubiš svoju braću, da upoznaš sebe i da primiš Boga u svoje srce i u svoj život. Zato je potrebno da naučiš slušati, ući u vlastite dubine i izdići se iznad sebe samog. Istinska šutnja uvodi u mir, poklonstvo i ljubav. Bog je šutnja. Njegova svemoćna riječ došla nam je iz njegove smirene šutnje. Šutnja te tako privodi k Bogu i Bog te sam uvodi u svoju šutnju. Onaj tko vrši volju Božju ne prestaje slušati njegov glas. Laku noć, dragi slušaoci i dragi prijatelji.